želim sretan Uskrs. Hristos vaskrse. Grad Zagreb je otvoren grad. Grad u kojem ima mjesta za sve. Mi se tom našom otvorenošću, bogatstvom i vjeroispovijesti i svih identiteta doista radujemo i dalje ćemo sa svim našim sugrađanima izgrađivati takav grad, grad po mjeri baš svakog čovjeka. Na svojim riječima, svojim djelima ne potiču nikoga na tu vrstu akata, na tu vrstu gesti mržnje, na tu vrstu gesti netolerancije. Sveštenstvo, monaštvo i svim sinima i kćerima naše Svete Crkve, blagodat, milost i mir od Boga Oca i Gospoda našeg Isusa Krista i Duha Svetog, uz radosni vaskršnji pozdrav, Hristos vaskrse! Pravoslavni hrišćane,